Dobrodošli u novi Libertas duel. Danas su jedan uz drugoga, odnosno jedan nasuprot drugome, dva sportaša, Željko Raguž ispred Dustre i Ivan Tropan ispred SDP-a, obojica kandidati za gradonačelnika Dubrovnika. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan vama, dobar dan gledateljima. Već sam rekao da ste sportaši, jeste li se spremni sportski boriti i slušaš štopericu? Naravno. Ja ću samo podsjetiti vas, dragi gledatelji, da imate mogućnost glasanja, televotinga tijekom cijele emisije za svog favorita ili za onog duelistu za koga smatrate da se bolje u duelu drži, a konačne rezultate objavit ćemo na kraju. Novčić je danas, odnosno Kuna, odlučila da prvi ide Željko Raguž. Počet ćemo sa prvom rubrikom, a to je predstavljanje protukandidata. Dakle, gospod Raguž, gospara Tropana, predstavite u minutu. Što je dobro, što je loše, zašto bi bio dobar ili loš gradonačelnik Dubrovnika? Izvolite. Pa, dobio sam malo težak zadatak jer Ivan je novi na političkoj sceni grada Dubrovnika, ali u ovo malo vremena mogu reći da je i konkretan, da je ozbiljan, da šalje poruke koje su dobre i to je to. A sad, da li će to uspjeti napraviti kroz svoju stranku, koja je ipak na nekakvom padu, ne samo u gradu Dubrovniku, već i na državnom nivou. I mislim da bi ovi izbori mogli općenito biti ključni da se vidi da li će ta stranka i dalje ostati stožerna na, kako na državnom, tako i na gradskom nivou, ili će, mislim, stožerna je najveća oporbena stranka, ili će, nažalost, nastaviti, nažalost po njih, nastaviti sa daljnim padom. Ja im, kao i svim ostalim kandidatima, i Ivanu želim svu sreću i neka pobjedi najbolji, a 16.5. u večernjim satima ćemo znati ko je to zapravo. Gospar Tropan, pa evo, minuta. Mislim da ja imam lakši zadatak. Gospar Raguž je u dubrovačkoj politici već dugo vremena, praktički je već 8 godina na vlasti. Smatram da je to mlad čovjek koji ima svoje kvalitete i ima nekakvo upravljačko iskustvo, bio je i dogradonačelnik, sada je na jako bitnoj funkciji u Luci Dubrovnik. Međutim, mislim da u ove izbore ide iz jako teške pozicije u kojoj je obnašao vlast, međutim, sve one dobre stvari će pokupiti stranka koja je bila na vlasti, a vjerujem da će se sve loše stvari koje su eventualno proizašle iz tog mandata pripisati gospodaru Ragužu. Međutim, kao što sam rekao, ima postoji neko upravljačko iskustvo, mlad je čovjek, sportaš je i ja mu svakako želim sreću na ovim izborima. Loše osobine ima, ali 10 sekundi još. Pa mislim da nema loše osobine, ne vjerujem da je loš čovjek, mislim da želi dobro i čak bih rekao da ima jako dobre komunikacijske vještine. Vrlo sportski jedan i drugi. Hvala vam lijepo, gospari. Idemo dalje sa rubrikom koja se zove Gradske pitalice. Dakle, namjeravate predstavljati grad Dubrovnik u ulozi gradonačelnika, pa da vidimo kako je vaše opće znanje o gradu kojega želite zastupati. Ako se ne varam, sad je gospar Tropan prvi, a prva pitalica glasi: kako se po dubrovačkom zavičajnom govoru reče dati znak nekome, odnosno signalizirati nekome nešto pokretom glave i očiju? Očenati. Je li ovo pravo? Da, očenati. Gospar Raguž, kako se zove sin Dundamaroja u Držićevoj komediji Dundamaroja? Onako je on razmetni, 20-godišnjak. Da, razmetni jes, suze sina Raguža, sad, evo ne znam. Znate vi, gospod Tropan? Moram priznati da ne znam, nije. Sin Dundamaroja zove se Maro. Pitanje za gospara Tropana: znate li kojim se sve olimpijskim medaljama okitio Miho Španja u Ateni i u Londonu? Čini mi se da je bila, da su bile srebrna i zlatna medalja. A gospa Raguž, Atena i London olimpijske igre? Bilo je više zlatnih, bilo je, mislim, i srebrna i čak i brončana. Ovako kaže: tri brončane medalje u disciplinama 100 metara leđno, 200 mješovito i 400 slobodno, to je Atena, a u Londonu na 100 metara leđno 2020. isto brončana. Pitanje za, kod mi je sad na redu, gospa Raguž, znate li po kome mu košica dobila ime? Ne znam. Gospa Tropan? Ne znam, ni ja. Ime je dobila po Mokoš, Perunovoj ženi, odnosno Božici plodnosti iz slavenske mitologije.
Idemo dalje sa rubrikom Hitna. Ovdje je prvi na redu Željko Raguž. O čemu je riječ? Dakle, vi u prvu minutu predstavite ono što mislite da bi trebalo pod hitno kad dođete na mjesto gradonačelnika promijeniti, što ćete početi odmah raditi. Onda imate 30 sekundi da rečete kako bi to konkretno napravili, a vaš oponent u 30 sekundi onda odgovara je li to obično predizborno obećanje, floskula ili stoji. Gospa Raguž, vaša minuta, što ćete hitno mijenjati? Pa kako bi neke stvari hitno mijenjali, onda to znači da ne možemo stavljati stvari koje su vezane uz GUP, uz nekakve ostale stvari za koje nam trebaju neki veći dokumenti, jer to iziskuje vrijeme. Onda ću ja reći najprije čovjek, znači ne trebaju nam nikakve ni ceste, ni dvorane, ni tišta drugo ako se nismo bazirali na čovjeka. I upravo zato smo imali predstavljanje i na autobusnom kolodvoru. Mi je žalosno vidjeti da 30 godina nakon osamostaljenja je kolodvori su puni, ljudi odlaze iz zemlje i to je zapravo poraz svih nas. Ono što mislim na to je čovjek, a to je da se moramo brinuti o pravima kako bilo koja obitelj ne imala više djece zato što nisu imali financijske prilike, kako bi omogućili već i vrtićkoj djeci da imaju bolje uvjete nego što imaju danas kroz financiranje samih vrtića, djece u sport, kroz umirovljenike čije su mirovine mizerne, i to su neke stvari koje se mogu realizirati samim dolaskom na mandat. Kako, gospodine Raguž? Pa mi imamo proračun koji je za razliku od bilo kojeg drugog grada u Republici Hrvatskoj 90% namjenski, i to je nešto što je zapravo loše, jer je ono najčešće pitanje koje ljudi pitaju: imate veliki proračun, gdje su novci? Novci, nažalost, se davaju svugdje i na svaka druga mjesta, a ne tamo gdje bi trebalo biti. I gradovi koji imaju 3 puta manji proračun nego mi imaju više otvorenih sredstava nego što to imamo mi. Znači, u ovakvim situacijama bilo kakva obećanja tipa da ćemo mi zaraditi nekakve novce nisu realna, već unutar postojećeg proračuna treba napraviti preraspodjelu. Gospod Propan, je li ovo što gospod Raguž kaže predizborno tek obećanje ili je moguće? Pa slažem se da je dubrovački proračun u velikom problemu i sigurno će dolaziti do nekih preraspodjela. Po meni je to isto jedna od hitnih stavki koju treba napraviti s obzirom da je promašen, to potpuno promašen proračun za ovu godinu. Ovo što gospodin Željko govori, da li se može zadržati čovjek u gradu? Pa mislim da se može čovjek zadržati u gradu, bit će teških par godina, međutim vjerujem da stanovništvo Dubrovnika neće tako brzo iseljavati. Red je sad na vama, imate minutu da rečete, znači, što bi pod hitno u slučaju da dobijete izbore i postanete dubrovački gradonačelnik, što bi odmah promijenili u gradu, prva minuta, onda 30 sekundi kako. Izvolite. S obzirom na ovu situaciju koja se nama događa i u kojoj živimo svi već godinu dana, najbitnije za dubrovačko gospodarstvo je da prodiše, da vratimo turiste. Mi u našem programu imamo akcijski plan, 4 koraka za povrat turista u Dubrovnik, a to su pod 1 plaćanje PCR testa svim gostima koji stoje više od 4 dana, pod broj 2 subvencioniranje letova, pod broj 3 smanjivanje aerodromskih taksi i pod broj 4 uvođenje antigenskih testova na aerodromu, tako bi mogli kontrolirati zarazu unutar grada Dubrovnika i tako bi također dali dodatnu sigurnost turistima da dolaze u naš grad. Sljedeća stvar koju bi napravio je svakako rebalans proračuna. Već sada vidimo da proračun neće biti onakav kakav je planiran u 11. mjesecu prošle godine. Za sada još nismo imali niti jedan rebalans, evo nas već ulazimo u 5. mjesec. Prva 3 mjeseca prihodi su stravično pali. Tako da to je nekakav drugi korak koji bi napravio. Imate 30 sekundi, već ste počeli govoriti kako, ali možete reći kako. Da li je sve ovo što ste rekli i za turizam i za testove moguće tako brzo napraviti, isto i kad govorimo o rebalansu proračuna? 30 sekundi. To je nešto što se može napraviti unutar tjedan dana i dovesti se konkretan akcijski plan kako vratiti turiste u grad. To je jednostavno, nemamo drugog načina za pokrenuti gospodarstvo, za pokrenuti ekonomiju, jednostavno moramo vratiti turiste. Dubrovnik neće zaraditi pare na nikakav novi način, zaradit će ih vraćanjem ljudi i pokretanjem dubrovačkog gospodarstva koje će se onda prebaciti u proračun grada Dubrovnika. Time ćemo moći odraditi sve naše programe, socijalna davanja i projekte. Željko, 30 sekundi, je li ovo što Ivan govori u redu i može li se to tako ili je tek riječ o predizbornom obećanju?
Pa ovo što govori Ivan je skroz u redu, ali sad je pitanje jedino da li bilo koji stožeri u Republici Hrvatskoj su svi, nažalost, politička tijela i da li bilo koji pojedini stožer može napraviti nešto bez da će dobiti po prstima od nacionalnog stožera. Zašto je Istra uspješna? Zato što ima svoju lokalnu stranku koja ne mari za odluke nacionalnog stožera, već donose odluke samostalno onako kako misle da najbolje i jedino su prošle godine oni imali uspješnu sezonu u Republici Hrvatskoj. Ja im čestitam na tome. Vrijeme da tako nešto napravimo i u Dubrovniku. Došli smo do kraja ovoga prvoga bloka. Iza kratkoga predaha kreće rubrika koja se zove Teme najvećeg prioriteta, koje su sami kandidati izabrali. Ja ću vas samo podsjetiti da imate mogućnost glasanja za svog favorita, za duelistu za kojeg mislite da se bolje snalazi u ovom duelu. Kratak predah i vraćamo se. Evo nas u rubrici Teme najvećega prioriteta. O čemu je riječ? Svaki od duelista odabere jednu temu za koju misli da je od iznimne važnosti za grad Dubrovnik. Predstavlja je u minutu, a onda idemo u tri kruga po 20 sekundi replika, odnosno rasprave. Prvi je na redu, čini mi se, Ivan Tropan, a izabrali ste participativno budžetiranje. Izvolite, minuta je vaša. Participativno budžetiranje je model kojim dajemo građanima da odlučuju. Građani time bolje koriste svoj novac, jer novac građana grada Dubrovnika je njihov novac, a ne novac političke vlasti. Raspodjela novca, pravednija raspodjela novca će dovesti do boljeg razvoja ostalih dijelova grada. Participativno budžetiranje već postoji i u velikim gradovima i u malim sredinama. Imamo u Hrvatskoj primjere i Trogira, i Siska, i Rijeke, gdje je to već zaživilo. Ova prošla gradska vlast je najavljivala participativno budžetiranje, međutim, nije ga dosegla i građani nisu imali pravo odlučivanja. Naprimjer, na Montovjerni postoji igralište koje nije adekvatno ili ga treba renovirati. Građani predlažu, građani odlučuju i to se usvoji na gradskom vijeću i time građani direktno utječu na njihov kotar i to je nekakav primjer direktne demokracije. Gospa Raguš, 20 sekundi, možete dati. To je sigurno budućnost i to će doći. Samo je pitanje vremena kad i mislim da će svaka vlast sama sebi olakšati na ovaj način, jer izbjeće bilo kakve špekulacije oko toga gdje su neki novci nestali i kad je najčišće, tako da je to je sigurno budućnost i ja se apsolutno zalažem za to i potvrđujem da sam suglasan. Gospa Troban? Također mislim da je jako bitno da reći da već je napravljena javna nabava u gradu Dubrovniku gdje idemo prema jednom tom sustavu u kojemu će građani moći elektronski glasati. Tako da već postoji informatičko rješenje koje bi mogli implementirati ovaj model. Raguž? Ja bih volio da se unese i ovih 10% sredstava koja nisu namjenska u proračunu, a to su, ne znam, plaćanje prireza koje svi mi uplaćujemo u gradski proračun, gdje taj novac ide većinom za krpljenje nekih rupa, plaće, ne znam nija šta drugo. Bilo bi odlično kad bi građani mogli sami putem neke aplikacije odrediti pod nekih 10 ili 15 rubrika gdje bi htjeli direktno da taj novac ide. Gospod Čopan. Pa evo, ja se slažem sa gospodinom Ragužem jer mislim da građani političkim opcijama daju svoje povjerenje i ovim putem političke opcije prebacuju i vraćaju to povjerenje nazad na građane da će građani moći odlučivati najbolje što ono treba u njihovom kotaru. Gospod Raguž. Pa, apsolutno, i građane treba što više upoznati općenito sa političkom pismenosti kako bi znali zapravo gdje taj novac ide, jer ono, zapravo poraz svih je kad građani pitaju ono, ok, ja tamo nešto uplatujem, a gdje je to na kraju završilo, i onda kad znaju da je to završilo, ne znam, na višak zaposlenih ili negdje gdje neki radovi su preplaćeni, onda naravno da nemaju dobro mišljenje ni u politici, ni u političarima. I zaključno, gospod Tropan. Pa, i ovo je još jedan dobro što je gospodin Raguž rekao, a to je da građane treba jednostavno educirati koliko oni plaćaju poreza, koja prava imaju i na koji način mogu koristiti taj novac. Jer sve drugo je propadanje civilnog društva i drago mi da postoje sada već udruge koje rade financijsko opismenjivanje građana. Hvala vam lijepo, završili smo sa prvom temom po vašem odabiru. Druga tema najvećeg prioriteta po odabiru Željka Raguža je obitelj. Željko, minuta.
Pa ako nećemo samo deklarativno govoriti da nam je obitelj važna i da nam je bitna, mislim da je ona stup svega i da od čovjeka i od obitelji sve počinje. Ono što je najčešće pitanje u ovih 8 godina koliko se bavim politikom, vjerojatno bilo pored nekih ostalih, stanovanje i nemogućnost stanovanja za mlade obitelji, što je sigurno porazno. Nekad su u druge zemlje u doba naših očeva odlazili ipak niža radna klasa koja na taj način zarađivala za sebe i svoju obitelj. Nažalost, sad odlaze najbolji od nas, odlaže oni obrazovani i to je nešto što se, ako želimo i dalje opstati, mora promijeniti. Subvencije jesu dobre, moraju se povećati. Stanovanje, znači hitno riješiti pitanje stanovanja za mlade obitelji. To ne mora biti centar grada, imamo puno naše zemlje i državne zemlje na gornjim selima. Sad imamo vertikalu gdje je pod jednom vlasti i grad, i županija, i država, i to mogu puno bolje realizirati nego što rade danas. Gospodin Tropan. Pa ja se slažem, Hrvatska je ušla u jedan loš proces, a to je da jednostavno nestaje stanovništvo i mislim da na tome treba raditi. Mislim da ne postoje sad direktne mjere koje će utjecati na to, nego to mora biti set mjera koje će jednostavno omogućiti ljudima da zasnuju obitelj, jer najvažnije je mladom čovjeku da može osnovati obitelj. Gospodin Raguž, sve ovo dugo traje. Kako bi vi to konkretno napravili, znači za obitelj, poboljšali status u gradu Dubrovniku i da dođu do svoje nekretnine ili kako već? Izvolite. Pa to je povezani proces, znači već od vrtićkih dana, naravno besplatan vrtić bi bio već odlična stvar, produženi boravak u trećem i četvrtom razredu osnovne škole. U zapadnim zemljama postoji i to da majke koje imaju više djece, koje su na porodilnom, taj porodilni traje i dulje, imaju skraćeno radno vrijeme. Znači to su sve stvari koje imamo, a porazno je da bilo koja obitelj koja želi imati više djece nema ne iz svojih uvjerenja, nego zato što to financijski ne mogu podnijeti. Gospodin Čoban. Pa ja se slažem, recimo smanjivanje lista čekanja na vrtiće i gradnja vrtića i omogućavanje jednosmjenske nastave je po meni nekakva demografska mjera, jer onda ljudima omogućujete da rade i da zarađuju i da stvaraju obitelji. Mislim da je to jedan u tom setu mjera na koji se moramo fokusirati. Što više proračuna posvetiti upravo ovome što sada govorimo, jer sve ovo drugo i dobro i lijepo i poželjno, ali nažalost ako tu nema čovjeka, ako nema domaćeg čovjeka, onda nam džabe ovo sve što sam nabrajao i dvorane i putevi i sve, ko će se po njima voziti i ko će u njima uživati. Ima li za ovo mjesta u proračunu, gospodin Tropan? Pa to je nešto za što mora biti mjesto u proračunu, jer takve nekakve demografske mjere koje će povećati i zaposlenje i nove ljude i obitelji će apsolutno djelovati na proračun grada Dubrovnika i da bi se to vratilo u nekakav centralni sistem proračuna trebamo uložiti novce. Mislim da nema boljeg ulaganja od obitelji. I zaključno Željko Raguž. 20 sekundi. Ništa, nakon 16.5. želim ovo promijeniti da sve obitelji, a pogotovo one sa više djece, imaju bolja prava nego što imaju sada, da subvencije na samo stanovanje ne budu 1.500 kuna fiksno, već 1.500 plus određeni dodatni iznos s obzirom na veći broj djece koji imaju, i to je nešto što ću se zalagati, što ću sigurno primijeniti. Hvala vam lijepo, došli smo do rubrike broj 5, ova je onako zanimljiva, koga ili što više volim i zašto. Dakle, ja vam rećem dva pojma, dvije osobe, dva naselja u Dubrovniku, dva plesa, dvije pjesme, vi jednostavno trebate izabra, pa tamani ne volili ni jedno ni drugo, koga barem malo više volite i u kratko vrijeme od nekih desetak sekundi objasniti zašto. Ako se ne varam, sad je prvi gospar Raguž. A pitanje glasi, koga više volite i zašto, HSU ili HDZ? Pa mogu reći ipak HSU, jer ih smatra nekakvom neutralnom strankom, onakav kakav sam i ja, gdje nemaju nekakav svjetonazor, a ovaj put idemo zajedno i u općini Župa Dubrovačka, to je prvi put da Dustra s ikim ide u koaliciju i to je zapravo jedina poželjna koalicija, jer ono što smo mi na neki način se smatramo mladom strankom, tako su oni umirovljenici, našli smo jedan balans i HSU. Gospodin Tropan, HSU ili HDZ? Pa ja bi isto rekao HSU, unatoč nekim lutanjima, ipak predstavljaju jednu skupinu ljudi kojima smo svakako dužni i evo, zbog toga HSU. Gospodin Tropan, ljetne igre ili festa Svetog Vlaha? I zašto? Koga više volite?
Pa više volim ljetne igre. Iako jedno, mogu reći da jednako uživam u oba dvije manifestacije, međutim ljetne igre nekako zbog ljeta recimo. Gospa Raguž, ljetne igre. Festa Svetog Vlaha, Festa Svetog Vlaha je tu oduvijek, to je naš zaštitnik i mislim da ste stavili bilo koju usporedbu sa Festom Svetog Vlaha da bi Festa Svetog Vlaha bila na prvom mjestu. Gospa Raguž, Mate Bulić ili Mladen Grdović i zašto? Vrlo teško pitanje, ali ipak samo Mladen Grdović zbog evo, iako je oba dva su mi draga i te, baš ste mi dali teško pitanje, ali evo, već ako moram, ne zbog privatnog života, nego možda već zbog pjesme koja mi je malo onako bliža. Gospod Čopan, Mate Bulić ili Mladen Grdović? Mladen Grdović, više mi se sviđa njegova glazba i mislim da se radi o jednom stvarno posebnom umjetniku. Idemo dalje sa pitanjima koga više volite i zašto, Olga Murati ili Dubravka Šuica? I zašto? Pa rekao bi čak Dubravka Šuica. Zašto? Zato što evo biram između toga ko mi je. Mislim da je Dubravka Šuica ostala dosljedna svojim uvjerenjima, eto. Gospod Raguž, Olga Murat ili Dubravka Šuica? Isto, jako teško pitanje. Jako teško, ali evo, bez nekakvog velikog objašnjenja, možda malo Olga Murat. Zbog čega? Pa evo kažem, idemo sad u koaliciji u Župi Dubrovački sa HSU-om, pa eto, nek bude tako. Film General ili film Bitka na Neretvi? I zašto? Pa film General, evo, zbog cijele priče oko toga, ali film General. Film General ili Bitka na Neretvi? Pa moram priznati da nisam pogledao još film General, tako da evo reću sad Bitka na Neretvi jer sam ga pogledao. Hvala vam lijepo, duelisti, oponenti i kandidati za gradonačelnika. Mi ćemo se kratko odmoriti, onda idemo na debatu, temu koju ja za vas odabirem. Podsjetit ću vas samo, dragi gledatelji, da i dalje možete glasati za onoga za koga mislite da je bolji. Došli smo do šeste rubrike u Libertas duelu, koja se zove debata. Tu vam temu zadajem ja. I odabrao sam ovaj put u biti da vidim kako ćete se vi snaći sa svim ovim problemima koji su nas snašli. Turistička sezona je, znamo, na klimavim nogama. Mnogim Dubrovkinjama i Dubrovčanima ni prošla zima nije bila laka. Ako ova sezona potpuno podbaci, niko ne želi uopće razmišljati o onoj sljedećoj. Event industrija je na koljenima. Slobodnim prijevoznicima zbog dugova se oduzimaju vozila. Privatni iznajmljivači su u problemu, ugostitelji, turističke agencije. Kako namjeravate pomoći malim i srednjim poduzetnicima, kako namjeravate pomoći radnicima? A kako i na koji način konkretno namjeravate pomoći dubrovačkom gospodarstvu, ako uzmemo u obzir to da je gradski proračun itekako smršavio? Gospod Tropan, vi ste prvi na redu, minuta je vaša. Pa onda gospa Raguž minutu, pa idemo u raspravu 3 kruga po 20 sekundi. Nama u Dubrovniku se dogodio scenarij iz noćne more, dakle nakon što smo imali cijelu zimu u kojoj dubrovačko gospodarstvo ne radi, ljudi plaćaju svoje obveze, u trećem mjesecu je došao koronavirus i imali smo nikakvu ili vrlo slabu sezonu, ponovno smo imali zimu i sada smo pred ovom sezonom u kojoj smo već izgubili novu predsezonu, tako da to je nekakav, kad bi išao planirati scenarij iz noćne more, takav scenarij bi dao Dubrovniku. Ono što ćemo mi napraviti je ukidanje poreza na potrošnju, to će pomoći ugostiteljima, smanjivanje parafiskalnih nameta koje naplaćuje grad, smanjivanje prireza, jer jednostavno moramo rasteretiti naše poduzetnike, naše ljude koji rade, da bi preživjeli sada ovaj dio, da bi ponovno krenuli puniti proračun. Rekli smo da su u problemu i event industrija, to po meni ja krivim stožer zato što jednostavno mjere koje oni daju nemaju smisla i prijevozničke firme, tu je država trebala stati iza prijevoznika. Gospod Raguž, kako ćete vi pomoći malom i srednjem poduzetništvu i radnicima? Na koji način? Uvijek je najbolje preventivno djelovati da dolazimo do što manje ovakvih tema, jer i unatoč ovim lošim situacijama Istra prošle godine imala vrlo korektnu sezonu i njihova i turistička zajednica i stožer su odradili jako dobar posao, što se ne može reći za naše niti jedno i drugo.
onda se postavlja pitanje svrha i županijske i gradske turističke zajednice na ovakav način gdje sam puno puta i sam istupao. Jednostavno nisu vidljivi, nisu prepoznatljivi. Ono što je pitanje svih pitanja, koji god gost dođe u Dubrovnik da ga pitate koji je razlog dolaska, niko neće reći zato što me animirala turistička zajednica. I to je onda poraz njihov. Na taj način se ne može voditi turizam. I još jednom ponavljam, stožer je davao nekakve informacije u javnost koje jednostavno nisu graničile sa zdravim razumom. Kad smo imali dobre brojke, nisu predlagale nekakva ukidanja. Čim su krenule malo na loše, odmah smo se prvi zatvorili. I sad je vrlo teško u ovome trenutku obećavati brda i doline, jer bi to bila nekakva laž. Ja ne želim lagati svoje stanovništvo. Idemo u tri kruga po 20 sekundi rasprave na istu temu. Izvolite, gospodine Tropan. Evo, ja se moram složiti i svjedočiti ovome što govori gospodin Raguž, jer ja sam prošle godine u 9. mjesecu išao u Istru. Prošao sam cijelu Istru i Istra je stvarno bila puna, a došao sam praktički iz praznog Dubrovnika. Tako da očito njihov stožer je radio nešto bolje nego što smo radili mi. Možemo govoriti da je to, da smo mi aviodestinacija, međutim, evo, što dobivamo od toga? Da, upravo sam to htio reći. Mi smo u biti aviodestinacija, dosta je dalek put do nas. Kako, recimo, ovo riješiti? Ali s druge strane, reći vam jednu zanimljivu činjenicu, Pelješac je prošle godine radio odlično. Znači, neko koji je došao iz Austrije ili Njemačke, koji je došao do Pelješca, ne možemo reći da mu je bilo daleko još potegnuti 40 minuta pa doći do grada Dubrovnika. Znači da nismo odradili sve kako treba, nismo bili prepoznatljivi, nismo se pozicionirali na tržištu. Mnoge druge zemlje poput Grčke ili nekih drugih imali su vrlo korektnu sezonu i to je nešto na gdje smo svi skupa pogriješili. Kako pomoći, evo, radnicima? Jako puno ljudi je ostalo bez posla. Pa radnici su trenutno na mjerama države. Jedini način da pomognemo radnicima je da pomognemo poslodavcima. To je porezno rasterećenje poslodavaca u ovom trenutku. Ukidanje svih davanja koje naplaćuje grad, što je i napravljeno do sad. Međutim, evo, morat ćemo ih rasteretiti maksimalno da bi počeli ponovno uplaćivati u proračun. Gospod Raguž. Pa ovo što govori gospodin Tropan je vrlo realno i to je nešto najviše što se zapravo moći napraviti. Jer sve drugo ko vam reče nešto na ovo, taj će vas lagati. Jer u ovim trenucima vrlo je vjerojatno, nažalost imamo takve informacije od države, da će od 1.6. nakon završetka izbora stati mjere. To znači na stotine tisuća ljudi novih na burzi rada. Jer oni sada su samo zaposleni zato što država je do sada davala mjere. Hoće li se one nastaviti teško i na još jednu nikakvu sezonu dolazi crna zima. Ko preživi pričat će. Ko preživi pričat će, što ćemo još napraviti? Ja se nadam da ovo što gospodin Raguž govori nije istina, jer u tom slučaju i scenariju radi se o potpunom slomu gospodarstva u Hrvatskoj. Jer čim stanu mjere imat ćemo par stotina tisuća ljudi na berzi rada, a jednostavno i sada nam omjer umirovljenika i radnika ne ide u prilog, tako da radi se o potpunoj katastrofi i nadam se da ovo nije istina. I zadnjih 20 sekunda, gospod Raguž. Ne želim nija da je istina, ali da li je realno, znači vrlo lako će se oni prikazati kao nešto normalno, ostavit će otvoreno, neće više ići u dana zatvaranja, reći će dali smo vam mogućnost, ali to mogućnost kad nema lokalno stanovništvo novaca, kad stranci vam ne dolaze, onda vam je svejedno da li ste po takvim uvjetima otvoreni ili zatvoreni. Hvala vam lijepo, došli smo i do samog kraja, do 7. rubrike. A ona kaže ovako, koga bi, a koga nikad ne bi. Već ste se jedan i drugi izjasnili koga bi da niste vi kandidat za gradonačelnika odabrali, a koga ne bi i zašto, ali možda ste u međuvremenu i promijenili mišljenje, pa ćemo vas ponovo pitati. Gospod Raguž, vaših je prvih 30 sekundi, koga bi da niste utrci za gradonačelnika odabrali, zašto, a koga ne bi od ponuđenih. Izvolite, 30 sekundi. Pa isto, jako teško pitanje, ali ću ponoviti ono što sam rekao u prvoj emisiji. Gospodina Frankovića čisto iz razloga zato što smo sada bili u nekakvoj koaliciji i znam koje su mu mane, a od drugih ne znam mane, pa ne znam da li bi bile još veće. A koga ne bi, isto ću ponoviti, bez ikakvog osobnog razloga, ali gospođu Končevski samo iz razloga zato što je najmanje od svih kandidata poznam, možda bi bila i bolja od svih nas koji se tu kandidiramo, ali to ne znam i još jednom ponavljam, evo, to je jedini isključivi razlog. I vaš izbor, gospod Tropan, koga bi, a koga ne bi? Pa evo, ja ostajem pred onome što sam rekao. Dakle, gospodin Franković je bio na vlasti, doveo nas u ovu situaciju, njega ne bi ponovno želio vidjeti na čelu grada, a sa gospodarom Caporom imam najviše dodirnih točki i recimo ja se najmanje s njime ne slažem i evo, mislim da bi mu trebalo dati priliku
da bi mu dao priliku kada bi ja sad izlazio na izbore. Ja vam se zahvaljujem na sudjelovanju u ovom Libertas duelu. A vi, dragi gledatelji, ostanite još koji sekund nakon emisije jer ćemo objaviti konačne rezultate vašeg glasanja.